mnogi su se pitali je li uz cijeli niz postojećih stranaka potrebna još jedna. Odgovor na to pitanje je da, potrebna je. Potrebni su novi, prošlošće, neopterećeni ljudi i nove ideje. Potrebna je svježina koja će rastirati ustali zrak tužne svakodnevice. Potrebna je temeljita promjena načina razmišljanja kako bismo shvatili da naše ja, moje i meni nisu najvažnije stvari. Kad bismo propustili mogućnost da političkim djelovanjem učinimo nešto dobro, dopustili bismo da politika postane isključivo oruđe za promicanje i ozakonjenje grijeha, nepravde i neprijateljstva. Zato je skupina hrabrih ljudi odlučila zasukati rukave i učiniti nešto da se prekine očigledno propadanje države i društva u cjelini. Spajanjem tradicionalnih katoličkih uvjerenja i moderne demokratske ideje, u svibnju ove godine nastala je nova stranka sa hrvatskim predznakom, Hrvatska republikanska stranka. Ekipu HRS-a čine mladi obrazovani ljudi, neopterećeni vlašću i probitkom. I sam slogan stranke kaže, naš cilj nije vladati, nego učiniti društvo boljim. Zašto mladi u politici? Bilo je potrebno omogućiti političko djelovanje novim ljudima koji nikad nisu vršili dužnosti u tijelima vlasti, pa stoga i ne snose odgovornost za stanje u kojem se država nalazi. Rašireno je mišljenje o politici kao izvoru svega zla koje je zadesilo ovu državu, da se politika uopće ne zanima za ljude, niti se opterećuje njihovim svakodnevnim problemima. Mnogima politika predstavlja moralnu prljavštinu, laž, nepravdu i dvoličnost. Osobe koje se njome bave smatra se koristoljubivim licemjerima koji jedno misle, drugo govore, a treće rade. Zbog utrke za vlast i želje za vlastitim probitkom, političari su narodu postali sinonim za nepoštenje. U HRS-u želimo promijeniti tu negativnu sliku o političarima, želimo pokazati da je moguće baviti se politikom za dobrobit svih građana ove zemlje, bez obzira na spol, vjeru i nacionalnu pripadnost. Bavljenje politikom treba shvaćati kao služenje, rad za dobrobit sviju, a ne za samo vlastite sebične interese. Godinu za godinom odzvanjaju nam u ušima iste bajke domaćih političara o gospodarskom procvatu, tisućama radnih mjesta, o gradnji infrastrukture, a ti isti političari ne čine ništa da se stanje u državi pomakne s mrtve točke. Veliki broj naših sugrađana živi na rubu egzistencije. Iz dana u dan buja rijeka nezaposlenih, mladih i obrazovanih ljudi. Oni koji imaju sreće da su zaposleni, ne primaju ono što im zakonski i moralno pripada. Mnogi su utonuli u beznađe, osjećaju se poniženo i iznevjereno. Osobito žalosti to što pojedinci na vlasti, kojima su povjerene određene dužnosti, uopće ne mare da dođe do promjena, jer im ovakvo stanje odgovara. U relativno kratkom razdoblju dogodilo se nevjerojatno brzo bogaćenje šačice povlaštenih, a korupcija i nepotizam postali su sasvim normalna pojave jer danas se tako radi. Gdje su tu kršćanske vrijednosti, iste one koje su se ranije javno iskazivale? Budimo spremni na suprotstavljanje od strane ljudi koji ne razmišljaju poput nas. Budimo spremni prihvatiti teškoće koje su zajamčene svima koji žele iskreno raditi i pomagati u izgradnji boljeg svijeta. Kao kršćani i političari potrudimo se dati ispravan primjer kako samo pošten rad i nesebično zalaganje donose plodove. HRS čine obični ljudi kojima nije svejedno kako će državi živjeti. Promičemo konkretne prijedloge i izvedive projekte, a ne dajemo neostvariva obećanja. Zato neka svatko tko je spreman za promjene, tko vidi kvalitetu naših ideja i vjeruje da ih je moguće ostvariti, da svoj glas Hrvatskoj republikanskoj stranci.